posao od 9 do 5. Rad u košnici. Obrada i pohrana voska, mjesečna plaća. Financijski pritisak i neke krpice svijesti. Tuširam se i spremam za posao. Između dva kupaonska ogledala gledam niz galeriju lica, tražeći uljeza među svojim odrazima. Glagol pripadati. Znači otvoriti kutiju i pronaći kutiju u kutiji. Iščeprkati gotičku nit pristanka. Dakle, to je drevni programski jezik. U ovoj kutiji signal je slab i zagušljiv. Zrak se razvio kao najstariji način komunikacije, mnogo prije pojave ljudi. Jednog dana netko će otvoriti prozor i ljude će opet zamijeniti zrak. Htjela sam biti suosjećajnija, ali ratna ekonomija je rekla ne. Još jedna daleka epizoda završava. Provjeravam svoje lice u retrovizoru. Još uvijek sam pjegava enigma. Moj posao je napetost u ramenima. Slobodno vrijeme provodim u slobodnom padu kroz prostor i vrijeme, sporo i neprimjetno, poput sazrijevanja grožđa, rotacije planeta ili otvaranja cvijeta. Nebo niske rezolucije i čudnih boja. Jesam li ti ikad rekla o kišom natopljenoj viziji apokaliptičkog sumraka mog zamračenog uma? O kratkim spojevima, smetnjama, praznim kutijima, cijevima i šumovima, o drugim ljudima i njihovim domovima, u okvirenim prozorima gdje je višak prostora izrezan, gdje je kupon za žilet izrezan viškom života. Jesam li ti ikad rekla o kalibraciji uma u bijeloj magli razlivene mrlje crvene boje? Stvarnost je jednostavno više ili manje konstantno skeniranje uzoraka. Sve što vidim su greške na traci, sve što čujem su greške na traci. Mogla bi biti u pravu, mogla bi biti u krivu. Ne znam što me više plaši. Ja sam neka vrsta kapsule koja pluta u dubokom svemiru u kojem se vrijeme nastavlja, ali život je nekako stao. Moje ambicije imaju tako širok raspon krila da ne mogu pronaći odgovarajući kavez. Ponekad mislim da sam razlivena mrlja crvene boje. Duboko u sebi svi su razlivena mrlja crvene boje. Tješim se da je budućnost samo nekadašnje gradilište, napušteno zbog nedostatka sredstava. Danas nema vjetra, sutra nema ljudi. Život je vladao iz daljine, postojali smo samo zbog života. Bio je to oštar, ali stabilan odnos. Danas život uzima svoje stvari natrag. Sve što će ostati su... bježe iz kadra, gole grane i vjetar, kupole i zidna lampa, stolica, zid i zidni sat, podnevno školsko dvorište, zvono za veliki odmor, sendvič koji jede svoje djetinjstvo u sjeni topole, izgubljene hladne molekule, šumska elektronika, kalci, kocka, zvono, osivjele plohe zarobljene svjetlosti. Riječi rezbarene u drvu, geste oblikovane glinom, ljudi točke, ljudi zarezi, ljudi fusnote. Metalno razgovjetno otkucavaće misli sata. Saturn, Jupiter, Venera. Saturn, Jupiter, Venera. Sirene za maglu će utihnuti,
Mikrofoni će bilježiti tišinu, a zatim prekorijeti. Hladnjak će biti prazan. Možda ću biti u pravu, možda ću biti u krivu. Svi pacijenti će reći da je sada noć, a onda ćemo čuti brodski zvižduk.